pada, mirnu čekam ja, čekam je da mi spomenar da, čekam sa svojim uspomenama. Dragi gledatelji, koji proljetni pljusak, sva sam pokisla. Imala sam danas želju čuti lijepu tamburašku pjesmu, a i sama kasnim. Tko zna je li gost već stigao? Čujem zvukove tamburice. Gost je već tu. I želja mi se ostvarila. Danas ćemo svi zajedno uživati u prekrasnim tamburaškim pjesmama i u društvu našeg dragog gosta, gospodina Stanka Šarića. Dobrodošli. Hvala lijepo. Evo, lijepo ste me odmah na početku iznenadili i eto, ostvarila mi se želja. Čula sam lijepu tamburešku pjesmu, barem mali dio. A vi ste mene iznenadili, ovoga, na licu mjesta sam morao smišljati neku melodiju. Iako baš ne nekog iskustva o tome, ali evo. Pa je li tako to nekako krene ovoga, kod pjesama? Ponekad i nastanu neke najbolje ovako spontano i brzo. Pa ja ne znam, ja nisam ovo, zapravo nešto posebno autor. Ja sam više uglavnom izvođač, dakle, glazbe. U zadnje vrijeme pokušavam tu i tamo nešto tako malo glazbiti, više za svoju nekakvu ovako dušu nego za neku praktičnu primjenu. Pa ovoga, vjerujem da to tako ide, ne? Ljudi ovoga, koji se s tim bave, to sustavno rade i kad dobiju tekst nekakav, vjerojatno to s lakoćom naprave. Gospodine Stanko, jedno je sigurno, a to je da tamburica ima, od uvijek je imala i danas ima svoje ljubitelje. Bilo da je to starija generacija ili mlada. I pogotovo kada smo željni ovako dobrog raspoloženja, da se svi malo opustimo, obično kažemo gdje sviraju tamburaši. A što vi mislite, zašto je to tako? Tambura je ponekad svoje ovoga povijesnoj ulozi. Dakle, ona je nekakav instrument koji se provlači kroz hrvatsku povijest, kroz povijest kulture hrvatskog naroda, i ona je negdje u genima, onako, umjetno, mislim rečeno, na nedokazani način. Ja tako to gledam, dakle, da je zvuk tambura negdje duboko, dakle, utkan u krvi naroda. Onda i hrvatsko srce da. Naše zaigrano. Jasno, je sad. Stvari se, sticam okolnosti, mijenjaju, dakle, ne znam, prije svega uvjetovanim političkim okvirima. Dakle, u okviru bivše države, tamburaša glazba ili tamburica kao instrument možda nije bila previše zastupljena na način kakav bi bio blizak narodu. Znači, bilo je tu sviranje tambure, ali mislim da je to bilo na jedan način koji nije bio previše razumljiv i blizak narodu. A kako sam rekao, u ovoj državi, u onih 10 godina, ja bih rekao zlatnih, se tu najviše proizvalo neke nove glazbe koje su ljudi mogli razumjeti i osjetiti, ali bila na taj način rađena. Tambura je zaista i pokazalo da ona kao takva ona i proizvede te potrebne emocije koje ljudi žele osjetiti. A najbolje ih osjete sa zvukovima koji su negdje u njima utkani. E sad, naravno da to skupa ovisi i o medijima. Dakle, ja uvijek želim reći da pjesmu koju niste čuli ne možete ju znati. A pjesmu koju ste čuli 100 puta naučite na pamet. Znači, ovisno o zastupljenosti u medijima te vrste glazbe, ona toliko i zauzme kod publike, dakle, utjecaja, toliko zarobi. Mislite li da je dovoljno tamburica onda zastupljena u medijima? Mislim da u ovom trenutku nije dovoljno. Bila je jako puno zastupljena 90. godine, što je još dan danas zapravo na tim odjecima nekako i funkcionira ta priča. A danas je nekako ta tamburaška glazba kompletno narodna glazba, bez obzira da li na tamburama ili nekim drugim instrumentima, je stjerana uglavnom na lokalne medije. No, mi ćemo ipak ostati u dobrom raspoloženju, kao što je ostalo mi tamburaška glazba, iako su poznate tamburaške vesele pjesme, ali vi ste nekako, čini mi se, puno poznati po tim sjetnim pjesmama. Da, mi imamo tu jedan problem. Ovoga, možda sam ja najviše tome kriv. Ja sam nekako po svojoj nekakoj prirodi valjda skloni tim nekim laganim pjesmama, sa nekim dubljim emocijama i nekim jačim porukama. I zapravo time možda opterećujem svoje kolege, a i slušatelje. Tako da imamo dosta problema kad recimo sviramo nekakvu zabavu i kad bismo svirali svoje pjesme, ta zabava je propala. Međutim, srećom postoje naši kolege koji rade vesele pjesme, pa onda mi jedan dio
tog programa osviramo, dakle, naših kolega koji imaju taj veseli repertoar, a mi onda negdje pred zoru, kad se ljudi zažele tih naših pjesama, onda osviramo ove naše. No, jedno je sigurno da su one našle itekako put do publike, od samih početaka pa do danas. Da, zanimljivo. U zadnje vrijeme se sve više mladih ljudi zapravo povezuje uz te pjesme i traže da ih sviramo. Ne? Tako da zapravo se to pretvara u jednu prednost. Ovoga, znači, uvijek sam nekako bio sklon biranju pjesama koje imaju neku svoju vrijednost, ali nekako izbjegavao sam pjesme za koje smo znali da su kao hit. A znamo da hit pjesma, ono, obično traje, lako se zapamti, traje nekoliko mjeseci i to je to. Gospodine Stanko, vi ste danas ovdje, ako mogu reći, kao predstavnik najboljih hrvatskih tamburaša, koji su nekada bili poznati i kao Zlatni i Dukati. Jako se dobro sjećamo tog lijepog imena, zlatnog imena i zlatnih pjesama koje ste nam podarili. No, također su vas zvali i dečki momci iz Štitara. Pa recite mi sada, jesu li baš svi dečki bili iz sastava upravo iz Štitara, iz Slavonije? Da, nisu baš svi, ali evo okosnica naše ekipe je baš iz Štitara. Naša četvorica, Mato Lukačević, Mato Miličić i Mirko Gašparović i ja smo, dakle, rođeni u Štitaru i kao takvi smatramo jednom jezgrom, dakle, i Zlatnih Dukata i sadašnjih najboljih hrvatskih tamburaša. Neka mi oproste svi kojima to smeta i smeta im s pravom. Svatove spremamo, ej, spremamo, pa još cura nemamo, ej, nemamo. Kad smo išli iz Đakova, popili smo tri akova misnog vina. Krenuli smo u Štitara, smo stigli, majko stara, do Čepina. Evo, meni je posebno lijepo što u spomenaru, osim naravno što možemo bolje upoznati privatno naše goste, možemo poznati i lijepa mjesta odakle oni dolaze. Evo, ova je lijepa fotografija Štitara i stare crkve, kažu. Gdje ste to našli? Gdje ste to našli? E, našla sam. A sad ću vam reći gdje sam našla. Da, to je naša glavna ulica, ali nekad smo to zvali Veliki kraj. Aha. Taj Veliki kraj je mijenio svoje ime kroz povijest, da sad ne spominjam te sve ličnosti koje su se tu nalazile. Ali evo, to je naša stara crkva, prilično je ovoga, lijepo uređena. Sad su je nedavno obnovili, nakon dosta godina. Jako lijepo je renovirano sve skupa i moram čestitati svećenicima koji su oko toga brinuli, ovoga, i ljudima koji su pomagali. Spomenuli smo sada Štitar, tamburicu smo vidjeli, a spomenar čeka naravno priču o djetinjstvu. I zato ću vas ja odmah pitati, ovdje ste doduše još bili jako mali i mogli ste samo možda čuti tamburicu. To je možda moja najstarija fotografija, ja sad nisam mislio, ali rekli smo da sam to ja, moja najstarija sestra i moja mama. Evo, jeste li tu možda čuli već zvuke tamburice? A ne znam, ne sjećam se iz tog vremena. A koliko ste godina počeli svirati, to sigurno znate. A da, to sam prilično kasno zapravo. Ja sam prvo počeo svirati nekakvu harmoniku koju sam dobio na poklon svog pokojnog tetka, Mate Gašparovića, on meni to pokloni da ja malo sviram. Pa sam imao možda nekih 7 godina, tako nešto. Ne. To nije dugo trajalo, a i nisam baš nešto posebno tu naučio. Onda sam zapravo u srednjoj školi vidio kako ovi momci koji sviraju gitare, da se oko njih skupljaju cure, da to. Pa sam onda pokušavao ja naučiti koji akord na gitari, to nisam bogoznak bio uspješan u tom. Ali tambura sam nešto dosta kasnije zapravo počeo. Možda otac ili djec svirao? Ne, znači, bilo je zanimljivo da moji kolege, dakle, ove koje sam pomenuo, dakle, oni su počeli svirati tambur još u osnovnoj školi, dakle, u okviru školskog programa. Kasnije su svirali u kulturno-muzičkom društvu i jednu večer kad sam došao na ferije, još sad mi je u sjećanju taj jedan krasan osjećaj, oni su se vratili od nekuda, ne znam, iz Đakovačkih vezova, i nek bilo je već mrak, onako, i svirali su neku krasnu pjesmu. Meni tako to lijepo zvučalo da nikad ne zaboravite taj trenutak i ja sam dobio strašnu želju zapravo učit svirat, dakle, tamburu s njima, i onda sam malo po malo, trebalo mi godine da uopće mogu ikako se s njima družiti u tom smislu,
I nekako sam pomalo naučio i evo dandana, na kraju smo, da sad skratim priču, završili u zajedničkom sastavu i evo i dandana zapravo živimo od toga. Evo, kad ste spomenuli zajednički sastav, to su dakle bili Zlatni Dukati, kao što smo već rekli. Ovdje u Spomenaru nekako svi volimo biti mladi i osjećati se mladima, no eto i mene vaš sastav vraća u moju mladost. Dakle, već zbilja dugo postojite. Proslavili ste koliko prije godinu dana? 30 godina. Moram reći da je to 30 godina profesionalnog djelovanja. Znači, to nije ono 30 godina od kada smo počeli svirati, ali to moji kolege slavili 50 godina, recimo. Oni su počeli svirati, ne znam, sa nekih 10 godina. Ali mi računamo da naša karijera kreće 1.7.87. godine, datum kada smo dali otkaz u svojim ondašnjim organizacijama udruženog rada, to se tako zvalo onda, dali smo otkaze i prijavili smo se, u to vrijeme se mogu preko neke agencije prijaviti kao glazbenik u porezni sustav i tu smo onda počeli svirati. Dakle, žabro ste napustili da, svoj posao, zanimanja. To je bilo sudo u to vrijeme. Ja mislim da to niko ne bi... Pa i sad ovi naši takozvani uhljebi, kad bi napustili svoja mjesta, bili, mislim da su poludili. Dobro, mi smo bili svako neko svom zanimanju. Ja sam radio kao građevinski inženjer i mi smo dali otkaze i išli smo svirati tambore grlom u jagode, što bi se reklo. Vjerovali ste, dakle, i u sebe, ali i u da, pjesme. Da, nije to redostavno, ali bilo je svakakvih trenutaka. Bogu hvala da je to nekako prošlo sve skupa do sad dobro. Preživjeli smo uz razne nedaće, a i bilo je jako puno tih lijepih situacija na koje se možemo i ponositi i biti sretni. Svakako je zanimljiv podatak. Spomenuli ste, dakle, da je sve krenulo 87. godine, a prva velika turneja bila je u Americi. Kako se to dogodilo? Da, dakle, mi smo počeli svirati 87. Prvu neku našu ploču zajedničku smo napravili krajem 87. Drugu već 88. I već tada je došlo do nekog kontakta sa ljudima iz Hrvatske bratske zajednice iz Pittsburgha koji su nas pozvali na turneju po Kanadi i Americi. Dakle, to je bilo 89. godine. Ne? Mi smo tada imali objavljena dva albuma, već smo se osjećali kao zvijezde. I onda put Amerike. Da, onda smo došli u Ameriku, znate, i u Montrealu. Prvi koncert je bio tamo i mi smo sad došli tamo i sviramo mi te svoje pjesme sa naših albuma. Onak, ta publika je to onak pristojno slušala. Onak, ništa nisu razumjeli, ne, ništa nisu znali te pjesme. Mi nismo bili isto tako neiskusni i mladi, pa nismo znali da zapravo je jako važno ljudima svirati pjesme koje znaju. I ne znam kako je došlo od toga, neko se od nas sjetio da osviramo pjesmu Slavonci smo i Hrvati pravi. To je preokrenulo cijelu stvar. Tu su ljudi ono, kakav aplauz, a onda smo mi shvatili šta je zapravo. Što ljudima što treba. Što bi oni eventualno htjeli. Pa smo se mi prisjećali tih pjesama koje bi bile slično sadržaja. Pa smo sjetili se pjesme Bilove Lebita. Pa smo se sjetili pjesme Slavona, sa time se ponosim. Malo smo prilagodili situaciji. Ona je pjevala samo o Slavoni, a mi smo stavili Hrvatska. Na kraju pjesma završavala s tekstom. Mi smo malo prilagodili. Hrvati, Hrvatska zove. To je izazvalo totalna euforija kod tih ljudi. To se pročulo. Išli su po koncertima, čekali kad će taj pjesma biti. Vjerujem da ste otvorili put i kasnije mnogim drugim tamburašima, ali i tamburaškoj glazbi. Da, da, na toj turneji smo dobili zapravo ideju da snimimo album takvih pjesama, dakle, koje pjevaju o hrvatskom narodu, o njegove povijesti. I s tom idejom smo se vratili, dakle, iz te turneje i već na jesen te godine smo snimili album Hrvatska pismarica, koji je objavljen točno za Božić, 89. godine. Dakle, to je bilo prije prvih demokratskih izbora. I ta je kazeta i ploča jako preokrenula cijelu priču oko nas. Taj album se prodao u nekakvoj ondašnjoj platinastoj nakladi, što danas mislim da ne zamisli uopće. Bili ste svakako velika podrška tijekom ratnog razdoblja našem napaćenom narodu, našim braniteljima, hrabrili ih svojim pjesmama. I svakako moramo istaknuti pjesmu Ne dirajte mi ravnicu i čini mi se da poslije nje više ništa nije bilo isto. Da. Da. Mi nismo znali što će se događati i koliko je to značilo ljudima.
Dakle, mi smo te pjesme snimili, izvodili, a i dan danas čujemo zapravo ljudi koliko su ju značile. A kad pitate za ravnicu, to je isto tako malo dugačka priča i ima svoju kronologiju koja je zanimljiva. Dakle, ima i nekoliko kontroverzije oko toga. Dakle, ovoga, a ne znam da imamo vremena da vam ispričam ukratko tu kronologiju. Dakle, mi smo pjesmu Ravnica objavili pod naslovom Ne dirajte na ravnicu negdje 92. godine u proljeće. Mi smo je čuli na objavljenu na kazeti Ponosna Hrvatska, koji je objavio, mislim, tada već Croatia Records, a osmislio je Vlado Smiljanić, jedan čovjek koji je radio u Croatia Recordsu kao tonski snimatelj, i on je osmislio tu kazetu i album, jel? Njega je stavio pjesmu Ne dirajte na ravnicu. Ja sam saznao da je pjesmu, dakle, napravio Miroslav Škoro krajem 80. godina, ne znam točno koje godine, on to bolje zna. Ovoga, on je to napravio i poslao u Croatia Jugoton, ondašnji, tada je bio Jugoton, da mu objavi album. Oni su to odbili objaviti iz nekih svojih razloga, ne znam zašto, i Vlado Smiljanić pomenuti i to spremio u svoju osobnu arhivu. I kad je došao rat, sjetio se da bi ta pjesma imala svoje mjesto na tom albumu koji je zvao Ponosna Hrvatska, koji je objavljen u 11. mjesecu 91. godine, 10.11. I mi smo to čuli, dopala nam se pjesma i mi smo, koliko je pjesma objavljena, javna i tako dalje, mi smo ju ovoga snimili i objavili na nekom od naših sljedećih albuma. Međutim, sam čuo da je zapravo bio problem, da je Miroslav Škoro zamjerio Vladi Smiljaniću što mu je stavio pjesmu Ravnica na album, da kako je on to mogao napraviti, on tu pjesmu posvetio svoje majici, da to nije on vidio u tim nekim ratnim okvirima i tako dalje. Ja sam kasnije čuo šta sad, ne, mi smo onda što pjesmu snimili jer je bila već objavljena i po ideji, dakle, Josipa Ivankovića, današnjeg našeg menadžera, smo napravili video spot koji je definitivno, po mom mišljenju, odigrao ključnu ulogu oko percepcije pjesme u javnosti. Sa našom velikom glumačkom legendom Fabijanom Šovagovićem i njegovim suzama. I mogu čak reći da to zaista nije bila gluma, već je on to i srcem osjećao kao rođeni Slavonac. Međutim, ne samo ta je njegova uloga u samom spotu, nego je sve ono što on radio prije. Dakle, Fabijan Šovagović je napisao predstavu Soko ga nije volio, koja je igrala više od, ne znam, nekoliko stotina puta u Gavele. Po toj pjesmi, po toj predstavi je napravljen film koji je režirao Branko Schmidt, vjerojatno pod palicom i budnim ovoga, scenarističkim ovoga, okom Fabijana Šovagovića, koji je prošao sve te scene iz tog filma. I scene iz tog filma stavljene na ovaj spot o ovoj pjesmi Ravnici. Ne dirajte mi večeras u spomenu u meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se braniti. Vjerujem da vam nije bilo lako kada ste 1996. godine se morali odreći imena Zlatni Dukati. Da, to je bio jedan grozan trenutak zapravo. Zbog nekog našeg razlaza sa našim dugogodišnjim menadžerom i autorom mnogih naših pjesama, Josipom Ivankovićem, mi smo se negdje 95. 96. godine razišli nakon kojekakvih situacija, sukoba i nejasnoća. Smo se razišli i, mislim, to je dugačka priča i komplicirana i ne bi sa tim pilio. Uglavnom, posljedica, ja bih rekao, hrvatske gluposti. Tako će biti najbolje da je zapravo to kažem. Znači, mi smo se razišli, Josip Ivanković je tvrdio da je ime Zlatni Dukati njegovo, mi smo mislili da to nije, da je to zajednička stvar i tako. To je završeno na sudu koji je trajao 20 godina i tako, grozna stvar. U toj cijeloj zbrci, dakle, te priče sa imenom, mi smo objavili jedan od naših sljedećih albuma koji se zvao Nekve pamte gradovi, i gospodin Miroslav Lilić, koji je bio taj direktor, shvativši da je došlo do problema, Ivanković je branio da se koristi ime Zlatni Dukati. Oni su već otisnuli prvu količinu omota sa imenom Zlatni Dukati, to su morali baciti u smeće,
i išli sa novim, dakle, omotima i gospodin Linić je rekao, gledaj, nema veze, vi ste me najbolji tamburaši, ja ću staviti najbolji hrvatski tamburaši i naš albuma i to je to. Pa dobro, ajde, ja sam očekio da ćemo se mi, kad se suočimo na sudu, da ćemo to riješiti ovoga bez ikakvih problema. Međutim, nažalost, toga to je trebalo 20 godina. To nije bilo vjerujem lako. Ja sam mislio da ćemo se vratiti na ime u roku 2 mjeseca. Znači, to je bila posljedica moje ovoga naivnosti i nepoznavanja kompliciranog sudskog pravosudnog sustava. No, kako se kaže, poslije kiše uvijek dolazi sunce, a i vama je svanulo jer ste ubrzo izdali jednu tužnu pjesmu koja je postigla veliki, veliki uspjeh i s kojima su se mnogi poistovjetili. Vjerujem da se i danas mogu poistovjetiti, a to je pjesma Vranac. Kada ste dobili tekst u ruke, jeste li, kada ste pročitali, jeste li ovoga uopće mogli pretpostaviti da će doživjeti tako veliki uspjeh? Istina, da, ta pjesma je bila jako značajna. Ona je došla sasvim slučajno do nas. Mi smo nešto radili u studiju. Došao nam je jedan gospodin Mačužić sa prilogom da čujem jednu pjesmu od jednog njegovog prijatelja koja mu po njegu miša odlična. Ja sam to išao poslušati i stvarno mi se dopala pjesma, odlična. Ova pjesma koju je napisao gospodin Dražen Pavin i koji je kasnije napisao cijeli album pjesama za nas nakon toga. I ta pjesma je zaista uspjela. Bila je nagrađena i sa Porinom, mislim, 90, ne znam. Dobili ste nekoliko Porina, ali to je baš bio vaš prvi Porin. Da, mi smo sad osvojili 6 Porina, što mi, što autori koji su pisali naše pjesme. Dakle, ta pjesma je bila nagrađena Porinom, što je jako, ono, mislim, u to vrijeme značajno i puno nam je pomoglo u toj situaciji. Dakle, kada smo ostali bez autora koji je pisao pjesme za nas. Dakle, niko od nas nije autor, mi ne znamo dakle pisati pjesme. Ali smo, ono, na sreću naišli na ljude koji znaju. Jedan od njih je i taj gospodin Dražen Pavin koji je, dakle, nam je napravio kasnije cijeli album Nek me pamte gradovi. To je jedna zaista album sa dosta sjajnim pjesama. I nakon smo prebolili tu situaciju i krenuli raditi dalje. I evo, dogurili smo, hvala Bogu, i do današnjih dana. Al ko će sada našeg vranca šorom jahati? Koji će ga sad na kirbaj cvijećem kititi, ako ga na sajmu otac prisretne, star je pa se bojim da mu srce ne pukne. Mi smo sada lagano krenuli pričati o pjesmama, odnosno o njihovom nastanku, ali vi ste rekli nešto jako zanimljivo, a to je da nije zahvalno pričati o pjesmama, već da se one trebaju osjetiti. Da, ja imam problem ovoga. Ljudi, dosta ljudi šalju pjesme svoje da ih snimimo ili nešto i tako. Onda svi autori čekaju nekakav komentar od pjesme. Da ja svima kažem, ok, možeš mi poslati pjesmu, ali molim te, ne traži nikakav komentar. Ako možemo tako, pošalji, ako ne, ne. Jel, kako će onda znati je li prošla pjesma kod vas? Pa dobro, znači, ako snimimo pjesmu, naravno, on će kao autor biti potpisan, bit će objavljen, to nije sporno, ne. A ljudi su u tom, ne mogu često spriječiti zapravo, njih svi zovu, pa daj ipak, kažem, otko meni pravo da ja sad tebe učim kako treba pisati pjesmu, ne. Ti piše kako se tebi čini da je najbolje, a ja ću birati što se meni čini da je meni zanimljivo. I to je to, ne. Ali nikad ne možemo prekinuti s tim da ljudi pitaju, daj reci mi kakva je pjesma. Jer mislim da je pjesma jedan poseban doživljaj svakog čovjeka, bijeg u jedan naš svijet koji ne moramo objašnjavati, pogotovo kod autora. Autor ima svoje neko viđenje, on napravi takvu pjesmu. I sad, hoće li to neko prepoznati, to je sad pitanje. Nisu se uzalud učenici u osnovnim školama bunili kad su ih pitali učitelji što je pjesnik htio reći kod neke pjesme, to je najteže valjda. Ako to niko ne prepozna, onda očito nije pjesma uspjela. Da. A ako ljudi lako shvate, onda već imamo nade da ćemo s tim nešto napraviti. U nekom komercijalnom smislu, što ne mora biti uvijek zapravo misa vodilja, ali evo, najčešće je tako u našim glazbeničkim vodama. Odlazi, a nisam htio. Znam da će sutra srce puknuti, ma ne bi ja majko, al neću, ne mogu nikog za ništa osim Boga moliti.
gledajući vaše video spotove, čini mi se da jako puno ulažete u to da ljudi, osim što će prvo doživjeti pjesmu ovoga slušanjem, ali da i nekako vizualno popratite radnju spota. To su prave male glazbene priče. Od samih početaka. Pa, drago mi ako imate taj dojam. Znači, evo, tako sam doživjela ali, sve na spot koji sam vidjela. Hvala lijepo. Ne znam da li uvijek pogodimo, dakle, ali svi koji rade da nekog video za pjesmu, vjerojatno se trude pojačati da neki dojam emotivno pjesmi, pa i sa slikama koje prate. Ne? E sad, režiseri obično kažu da nije dobro baš pratiti svim tim slikama ono što se u tekstu događa. Nekad je, nekad nije, valjda, ne. Mi smo pokušavali po nekim svojim emotivnim stanjima i procjenama i projekcijama što će biti, birati i slike koje ćemo staviti uz pjesme. Pa vjerujem da smo dosta puta to uspjeli. Pa je bilo, kako kažem, da zapravo sve emocije koje su u tekstu, da zapravo i slikom pojačamo. U spotovima su glumile i naše glumačke legende. Evo, spomenuli smo već i Fabijana Šovagovića, ali naravno i tu je Ivo Grgurević koji glumio u spotu prekrasnoj pjesmi Sve ću prodat sutra. Kakva su sjećanja i na Fabijana Šovagovića i na Ivu Grgurevića i suradnju s njima? Fabijan je nenadoknadiva veličina i nešto što čime se može cijela naša nacija ponositi do daleko u povijest, daleko u budućnost, pardon. A isto tako je i naš dragi Ivo, čovjek koji je jako puno u svom životu napravio i jako mi žao da je ovako iznenada. Jednostavno, ima se osjećaj kao da je htio. Ne znam zašto. Nazvao me, baš evo sad se sjetio toga, te situacije, dakle, prošle godine na Ivan dan, znači 27.12. me nazvao i rekao, ajde Stanka dođi, tu ne znam, on je u redu gostioni, tamo gdje smo svi znali naći, s društvom, dođi, evo, slavim danas imendan. Kaže, znam da ti imendan, ali ovoga, i mom sinu imendan, pa sam moram ići kod njega, dogovorio sam i ne mogu doći, oprosti. On kaže, ma daj, ovo mi je zadnji dojer. Ja sam rekao, evo, nema za frkaziti, šta me zadaš. I evo, nažalost, nakon par dana smo čuli da je danas se napustio. Ne znam, to je strašan gubitak. To smo vidjeli od njegovih kolega, meni je osobno, ovoga, znamo se dugi niz godina i sretali smo se u niz situacija. Jednak kad smo radili međuvremenu spot za pjesmu Sve ću prodat sutra, ja sam ga pitao da li bi htio sudjelovati, rekao da bi. Ivo se odazvao, mi smo to napravili bez nikakvog problema i mislim da on dao tom spotu jedan potpuno novi život. Bez njega to ne bi bilo to uopće. Mora vidit oštali su snovi ovih dana, koliko vrijedi duša kad je na njoj rana, koliko košta onaj miris loze pokraj drijema, a koliko starost kad uspomena nema, pošto li je podrum i pijana jutra. Nek mi neko izračuna, sve ću prodat sutra. Gospodine Stanko, mislim da ste ipak s razlogom osmislili naziv najbolji hrvatski tamburaši i to zato što ste svih ovih godina ostali vjerni autentičnom, izvornom zvuku tamburice. Dok su se možda drugi tamburaši pokušali malo i modernizirati i približiti široj publici uvodeći neke druge instrumente, ali vi ste baš najpoznatiji po tome što ste ostali vjerni samo tamburici. Ma da, ja sam oko tog imena se uvijek ispričavam i sad se ispričavam ljudima kojima to smeta i meni smeta, i, ali nažalost, evo sad više ne možemo ništa napraviti. Sad ćemo morati s tom sramotom i umrijeti. A vezano uz, dakle, naš način ovoga, sviranja, dakle, mi preferiramo taj znači, tradicionalni zvuk, znači čista tambura bez ovoga, dodatnih instrumenta, mada smo mi i pokušavali napraviti nekakve snimke i na taj način nije to tako loše. Mislim, ja nisam protivnik tih sintetiziranja zvukova i eksperimenata na području glazbe. Mislim da je to neizbježno. Samo je sad pitanje mjere kako se to koristi. Nekad to ljudi pogode, nekad malo pretjeraju. Ja, dakle, ne osuđujem sve te stvari. Mislim da glazba se mora razvijati, da mora živjeti.
da mora neke nove oblike uzimati, ići nekim svojim novim putem, ne smijemo isputavati i konzervirati, onda umire. No? I mi jednostavno nismo navikli na tu tehnologiju, dakle, u smislu da bismo sad nekakve zvukove elektronske prešli. Kao da to više ne bi bili vi? Pa ne znam, mi bi bili mi sa nekim drugim zvukovima. Jednostavno se ne upuštamo previše u to i držimo se ove naše uhodane forme i šalim se pa kažem, neće mi drugo trebati još koju godinu, pa poslije ne znam što će biti. Ne. Uglavnom, tako je kako je. Mlade ljude ja uvijek podržavam, ove koji to rade i uvijek im kažem da se onda probaju sa mjerom to raditi. I to bude zanimljivo, no, mladim ljudima pogotovo. Kad mladost prođe, sve što je morala, ko zna, možda se sretnemo opet. Želim ti sve, sve najbolje, bilo je lijepo vidi kraj tebe. U slobodno vrijeme, osim tamburaške glazbe, koju još volite vrstu glazbe slušati? Pa ja... Ili da skratim pitanje, volite li klasičnu glazbu? Pitanje, nego će se ljudi možda smijeti, ja zapravo ne slušam nikakvu glazbu. Tišina vam najbolje odgovara. Jednostavno nemam navike, znači ja sad jednostavno nemam takav navik u životu da bi sam sjeo i slušao glazbu. Ne? Jednostavno to ne radim. Ne? Ja slušam glazbu u autu, ali nažalost budu više vijesti nego glazba. Ali, dakle, definitivno glazbu ne mogu uopće dijeliti na žanrove. Moramo i nužno dijeliti na žanrove, ali svi mi volim posao bilo koji, dakle, glazbeni žanr koji mi naiđe u nekom trenutku. Dakle, nekad mi nešto paše, nekad ne. Ma priznat ću vam, ja sam vas to pitala s razlogom, jer je jedan jako zanimljiv podatak koji nisam znala, a to je da ste već na početku karijere objavili album klasične glazbe, odnosno u tamburaškom obliku. Pa kako je došlo do te ideje? Obradili i Mozarta, i Baha, i kojeg još klasičara ne znam. Da, ma znate kako, mi kad smo kretali, dakle, onih 80-ih godina, to nekako profesionalno sviranje, onda su to bili znači, angažmani onako cijelovečerni na, recimo, na terasama hotela i već je. Onda ako svirate cijelovečer, onda na početku uvijek sviramo neke instrumentalne kompozicije dok se ljudi onako još privikavaju u stanju. I u tim instrumentalnom bloku je bilo svega i svačega. Od, ne znam, nekih romskih instrumentala koje smo naučili od romskih orkestara, pa poneki, mislim, svega i svačega. I onda je u jednom trenutku zapravo naš pokojni primaš Hrvoje Majić si je dao truda i poneke od popularne klasične melodije je prilagodio, dakle, sa razine velikog orkestra za naš mali orkestar, nas je bilo petorica, šestorica, i on je to prilagodio, dakle, svojim notnim raspisima za potrebe naših svirki. I mi smo zapravo malo po malo došli na ideju da snimimo i album takvih klasičnih melodija na tamborama. To je bilo tako vrlo zanimljivo. Za ono vrijeme mi smo to izvodili, dakle, na tim našim svirkama. Ljudi su to jako... Zvuči fenomenalno. Mi su to jako srdačno pozdravljali. Ne? Mi smo jedan dan došli na koncerte, recimo u Lisinskom, biti gosti nekom na koncertu i osviramo neku tako klasičnu, ali ljudi to pozdravljaju, da to nešto... bude jedan šok, jedno veliko iznenađenje i bude vrlo zanimljivo. Ne? Tako da smo napravili, dakle, taj album koji smo nazvali Klasika. Dakle, oko toga je najviše, dakle, zaslužan Hrvoje kao jedan vrhunski glazbenik. Evo, on nažalost završio tako kako je. Uvijek ga se sjećamo sa sjetom. Vaš pokojni kolega i prijatelj da, iz Zlatnih Dukata. Da, Hrvoje Majić. Da, mislim da već ljudi to znaju, možda mnogi mladi koji eventualno će pogledati to ne znaju. Dakle, on je 99. godine se napustio jednostavno, ne znamo ni sami kako suicidno dokončao svoj život. Bio to strašan gubitak, ne samo za nas, njegovu obitelj, nego i za cijelu, mislim, našu
glazbenu scenu. Mnogi su Slavonci jednu vašu pjesmu prozvali svojom himnom. Pjesma je to u kojoj su mnogi prepoznali sebe ili svoje pretke. A to je pjesma o Andriji Čordašu. Da, zanimljiva je to pjesma. To je više jedna priča dugačka ovoga, koju je kao ispričao Andrija Čordaš. Jedan imaginarni lik. Baš sam htjela pitati, ili zaista postojao Andrija Čordaš ili on postoji pa je jedan, on tu kao simbol svih slavonskih dobrih ljudi? Da, u pjesmi je imaginarni lik Andrija Čordaš, iako autor Mario Estić ispričao da je zapravo on tog čovjeka, nekog o kojem bio uzor, dakle, da napravi pjesmu, ga je sretao gotovo svakodnevno kao dijete, ga je promatrao kako on obavlja svoj posao, jel, kako on te ovoga, stoku skuplja, ono, kako to već ide na selu, i on ga je viđao tamo, to, jel, s njim pričao, ono. On je tako čuo to negdje, nije baš svaku riječ, ali otprilike on je bio inspiracija za tu njegovu pjesmu koja, dakle, sadrži niz sjajnih poruka. Za sve naše gledatelje koji nisu iz Slavonije, Čordaš može biti prezime, ali u ovom slučaju točno, nije prezime. Mnogi ljudi ovoga zapravo misle da je Čordaš prezime, a Čordaš je zapravo kod nas u Slavoniji zanimanje. Mislim da to Čordaš dolazi iz nekog mađarskog ovoga vokabulara, a zapravo znači pastir. Pastir, međutim, Čordaš je obično smatran pastir koji je čuvao stoku cijelog sela, onaka. Ne samo svoju, nego ono cijelog sela. Krave i svih kuća potjera na pašnjak i onda on vodi brigu o njima. I takve ljude smo zvali Čordaš. Ljudi, mlad je bio, lijepu je slavu zavolio, a nju je bolest rano uzela. Govuk samotnjak tugu je krio, nije po birtija plako i pio, samo on zna kako našao je mir. Kad bi ga pitali što živi tako, zašto ne stekne imanja, a on bi rekao, pa nek se bogati ko tom sanja. Jer nije sretan ko puno ima, sretan je onaj ko malo treba, ne da se sreća zlatom kupiti. Sva blaga svijeta ništa ne vrijede, jadan je onaj kog vrag zavede, a cijeli život samo tuga te na hrpu sprema. Džaba mu svega kad u duši mira nema. Kažu da kruška ne pada daleko od stabla ili da geni čine svoje, a eto i vaš sin je glavni vokal tamburaša za dušu. No, imate i zanimljiv duet s njim u kojem kažete, sine moj, nemoj da ti pjesma bude kazna. Jeste li mu to savjetovali prije osnutka sastava pa vas nije poslušao? Već je bilo prekasno. Ali ovo s kruškom, dakle, to važi samo ako u ravnici. Ako je recimo ne kruška na brdu, onda to baš nije ona ode. Oskotrlja se. Da, šalim se. Da, već je bilo kasno. On je ovoga, već kao mali zapravo je počeo svirati nešto već i mislim da je dobar. Da ne kažem da odličan, baš ne bih trebaše hvaliti. Zaista je ovoga sjajan instrumentalist. Jeste li kritični prema sinu? Rekli ste da ne komentirate pjesme, ali sigurno njegovu prokomentirate. Je li piše sin pjesme ili samo ih pjeva? Zanimljivo, on je imao nekako greške od dječaracije, imao nekako u par navrata pokušao neke pjesme napraviti. I meni je to bilo za njegov uzrast sasvim dobro. Međutim, u zadnje vrijeme jednostavno ne prima se toga, meni je žao da ne, ali mislim da ima talenta i za to, za kreaciju. Da li će to osvijestiti jedan dan? Ja mu želim da što prije to napravi, kad već ima taj dar. Pjevaj sa srcem, novac ne gledaj, ne daj da ti pjesma bude kazna, ne daj da te duša boli. Tog je jutra zapalio perdu. Kažu obično da šećer dolazi na kraju, a u ovom slučaju mislim da će za sve naše gledatelje prava poslastica biti tamburica. Pa bi vas ja sada zamolila, evo, bar minuticu poduke o tamburici. Svi volimo slušati, ali možda i ne znamo puno toga o tom našem lijepom hrvatskom instrumentu. Evo, na primjer, jedno pitanje, evo, vi ćete staviti prvo na stol. Jeste naši pravog baška. jesam, najbolji hrvatskog tamburaša. Eto, kad se čovjek sa imenom prevari, sam se probao stvari u životu. Evo, gospodine Stanko, jedno odmah teško pitanje. Je li ispravno reći tambura ili tamburica?
To zaista je teško pitanje, moram priznati. Tu su ljudi oko toga znaju potuć. Naime, ja i moja ekipa i u ovom kraju se kaže tambora. Ta riječ je sigurno više zastupljena. A nekako, mislim, možda ovdje u Zagrebu vrlo često čujemo tamborica. E sad, tu se može gledati, znači, ako imate onaj, znači, mali instrument prim, to je mali instrument vodeći, onda su svi skloni nju zvati tamborica ili bisernica ili prim, tako. A mi volimo reći tambora, sad, to je ono, ovisno iz kojeg kraja dolazi. Tako da, mislim, nijedno zapravo ne krivo šta kom se više sviđa. Meni je više, draže mi reći tambora. Koliko je obično vijek jedne tamborice? Ha, gledajte, zavisi kakav ste svirač. Ako ste grubi svirač, ovoga razbijete vrlo brzo. Nekom tamboru razbiju i drugi ljudi, ali ako bude neugodna situacija, nekom padne nehotično i tako. Uglavnom, ova tambora, ja ne znam koliko ona stara, ja sam kupio od nekog čovjeka iz Vojvodine. Ne znam koji majstor je radio. Ali ono što znam da mi je sad zadnju reparaciju, dakle zadnje preveživanje, odetirivanje je radio jedan kolega koji je poznat po tom što je primaš u orkestru kristale iz Županje. On se u svom hobiju bavi, dakle, i pravi tambure i, dakle, i reparira instrumente. I mislim da to jako dobro radi, ja mu zahvaljujem još jednom jednim putem ako smijem. Dakle, da je jako lijepo uredio tamburu i zaista odličan tom. Dakle, nakon nekog vremena kad se to grebe od snoja i sveka, onda se to mora jednostavno malo zalakirati, srediti, to je to. Pjevaj sa srcem, u novac ne gledaj, ne daj da ti pjesma bude kazna, ne daj da te duša boli. Gospodine Stanko, hvala vam od srca što ste danas došli u našu emisiju. I eto, kao što ste i sami rekli, uvijek je pjesmu najbolje osjetiti, no vjerujem da su naši gledatelji i pjesmama, ali i razgovorom osjetili svu ljepotu i vaših pjesama i tamburaške glazbe. Još vam samo eto mogu zaželjeti da nam i dalje ostanete naši najbolji hrvatski tamburaši. Hvala vam što ste me pozvali u vašu emisiju. Ja moram reći na kraju da se ispričavam svima koji neće razumjeti to što sam govorio, ali obećali su mi, dakle, Mirna ekipa da će titlovati ovaj razgovor, tako da očekujte, barem na YouTube-u, da ćete moći ovoga svaku riječ razumjeti, jer ovako sigurno nećete, ja to znam. Pozdrav svima. Sigurno ste se nadavali puno autograma, pa eto, neće ni spomenar naš biti iznimka, pa vas molimo za jedan malo duži autogram. Hvala Dragomirni što mi je pomogla oživjeti uspomene i omogućila da ih podijelim s gledateljima Laudato TV. Za mnoge ljude ne postoji bolje mjesto od uspomena. Neka tako i emisija Otvori spomenar bude najbolje mjesto svim budućim gostima i uspomenama. Jako lijepo. Hvala puno. Hvala vam.